Uz tri već tradicionalne sajamske manifestacije, proljetni sajam, Salori i Motomobil te jesenski sajam, tvrtka Osječki sajam u 2018. planira uvesti niz novina. S obzirom da je Osijek poznat kao grad pun kreativaca, direktor Alen Vukašinović poziva ih da se jave na Pampas sa svojim idejama i zamislima, koje će potom zajedničkim snagama i realizirati. Plan je izmisliti te manje sajmove izvan Pampasa, što potvrđuje prva na ovaj način već dogovorena manifestacija u povodu Valentinova, koja će biti održana u Esekar centru. Osječki sajam ima svu potrebnu logistiku za partnerski odnos pri organizaciji, ali i financijsku potporu koju je grad Osijek osigurao u svom proračunu. Osim valentinovskog događaja, u punom su jeku i pripreme za sajam dronova i bespilotnih letjelica, koji bi trebao biti održan u svibnju i za kojeg već sada vlada veliko zanimanje. Župan Osječko-baranjski Ivan Anušić sa suradnicima je posjetio grad Donji Miholjac, gdje je održao sastanak s gradonačelnikom Goranom Aladićem. Osnovna tema bila je obnova kulturne baštine Pranda u Majlat, odnosno dvorca, parka i glavnog Donjomiholjačkog trga. Nakon što su već potpisani ugovori za izradu projektne dokumentacije, ukupne vrijednosti više od 1,5 milijuna kuna, zapelo je na imovinsko-pravnim odnosima. Županija će podržati nastojanja da se imovina vrati gradu Donjem Miholjcu kao njegov najveći turističko-promotivni potencijal. Osječko-baranjska županija će tijekom 2018. u Donjem Miholjcu uložiti i više od 14 milijuna kuna u energetsku obnovu srednje i osnovne škole te doma zdravlja. U službenom listu Europske unije od 23. siječnja 2018. i formalno je potvrđeno ono što se znalo već neko vrijeme. Slavonski med, proizveden na području 7 županija, između rijeka Drave, Save i Dunava, 19. je hrvatski proizvod koji je zaštićen oznakom izvornosti. Veliki je to podstrek za naše pčelare, koji se nadaju kako će kupci, prvenstveno na domaćem tržištu, znati cijeniti kvalitetan domaći proizvod. No zaštićenu oznaku izvornosti neće moći dobiti baš svaki med, već samo onaj koji zadovolji 2 nezavisna laboratorijska ispitivanja. Dobivanjem oznake izvornosti mogli bi se okrenuti i negativni trendovi, jer samo u prvih 9 mjeseci 2017. uvezli smo 999 tona meda, a izvezli svega 311. Osijek Software City kroz afirmaciju računalnih tehnologija, osim s tvrtkama i developerima, radi i sa širom javnošću i to kroz brojne radionice tijekom godine. Građani svih uzrasta i profila na takozvanim Code Camp radionicama dobivaju osnovna ili specifična IT znanja, koja ih čine i konkurentnijima na tržištu rada. U Osijeku je trenutno 1500 zaposlenih informatičara, a potražnja za novima je velika. Stoga su spomenute radionice od velike koristi, što prepoznaju i sponzori poput jedne komercijalne banke. Između banke i Osijek Software City-a potpisan je sporazum u sufinanciranju 30 radionica ovogodišnjeg Code Campa vrijedan 25.000 kuna. Termini i upisi za radionice bit će naknadno objavljeni. Hrvatska muška rukometna reprezentacija večeras igra odlučujući susret za prolaz u polufinale europskog prvenstva protiv najvećeg favorita turnira, Francuske. U oči posljednjeg kruga druge faze prvenstva, Francuska je vodeća u skupini I s 8 osvojenih bodova, dok su igri za prva dva mjesta skupine koja vode u polufinale još Hrvatska i Švedska s po 6, te Norveška s 4 boda. Večeras od 18.15 u Zagrebačkoj areni igraju Švedska i Norveška, a potom od 20.30 Hrvatska i Francuska. Kombinacija oko odlaska u polufinale je više, ali Hrvatskoj je najsigurnija opcija da pobjedi Francusku s 3 pogotka razlike ili 2 razlike, a da pritom Francuzima zabijemo više od 22 pogotka. U nekim kombinacijama Hrvatskoj bi za prolazak u polufinale bio dovoljan i remi. Sutra nas očekuje pretežno sunčano vrijeme u kontinentalnoj Hrvatskoj, mjestimice uz jutarnju maglu. Na kopnu će biti slabog sredinom dana i popodne mjestimice umjerenog jugozapadnog vjetra, a na krajnjem istoku puhat će slab jugoistočnjak. Jutarnje temperature zraka na kopnu od minus 3 do 2, dok će danju biti malo toplije nego danas, pa pojedine krajeve očekuju temperature više od 10 Celzijevih.